Sjena. Lacku Paviću. Ja volim tužnu sjenu. Uspavano svjetlo. Svjetlo što sniva o noći. Ja volim sjenu. Bliznicu toplog sunca i hladnog mjeseca. Ja volim sjenu. Vječnu moju posestrimu i pratilicu što spava kraj mene i hoda kraj mene. Tamna moja slika i karikatura. Da, ja volim sjenu. Žutu, sivu, crnu, žalosnu i kao smrt tihu sjenu. Sve je sjena. Svijet je sjena. I sunce je sjena mističnog sunca. I život je sjena tajnovitog života. Sjena je koljevka. Sjena je grob. Kad ne bijah sjena. Kada me ne bude, bit ću sjena. Ja sam sjena od onoga što bijah i od onoga što ću biti. Sjena između danas i sutra. Sjena između dvije sjenaste vječnosti. Misao je sjena, svijet je sjena, sve je sjena. Sjena je veća od svjetla. Kao moja sjena, što je uveče veća od oranice mog djeda. Pšenično i zrno čovjekovo klije u sjeni i gine u sjeni. Život se diže iz sjene, luta u sjeni, iščezava u sjeni. Mi smo sjena. Sjeno, dijete noći i dana. Sjenasto jutro i purpur na večeri. Sjeno, čedo tmine i svjetla, blijeda kćeri zagonetke, otvarajući sjetne, njeme, snene oči, a kroz njih život začuđeno žuri u zagonetnu smrt. Sinoć si mi drhtala na srcu, očiju vlažnih od milošte i od sreće. Ja sam te zvao srećom, ljepotom i ženom, ali mjesto meda ostade mi na jeziku pregrš pepela. Ljubavi, i ti si sjena. Ja sam sjena i volim sjene tihog čemera što čekaju nove titane i nova bogomračja. Te mi sjenaste, maglovite i sive bajke bajaše sinoć sjena, kada je rasla i rasla za starim hrastom na dragoj mjesečini, čekajući rosu i sjenastu pjesmu slavulja u grmu od gloga i šipka. Sve mi te sutonske tajne šaptaše i jutros sjena, šetajući ispod vunastog oblaka preko strništa, milujući gnjezda ševa i goluždravih prepelica i cjelujući drhtave glavice suhog poljskog cvijeća. Sjeno, mekano uzglavlje svjetla. Sjeno, crna posteljo života. I kad ugasnu planeti, ti ćeš biti carica svijeta. Ja te volim, sjeno, čista tiha boginjo. Digni svoj mekani magloviti, zlatnim tajnama protkani plašt i pokri mi umorne oči, da ih sklopim i da zagrlim svoju sjenu. Hrvatska smotra, 1908. Umorne priče, 1909.